Mi smo našli tu na podstanare koji već 3 godine žive tu. I on su rekli da nikada nijedan Fizić nije žive tu. Just. Porodica Savčić živi tu. A sam ja, ja sam tu živio već 15 mjeseci. Na kojem je spratu stan, možete sjetiti? Ne sjećam. Koja je adresa? Ne mogu sjetiti.